Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijet ljepote HR. Pozdrav svima, ja sam Maja Šuput, a vi svi skupa brzo na internet i kliknite na svijetljepote.hr. Super je! Brojni su noviteti i trendovi predstavljeni na sajmu Dani ljepote, a također i mnoštvo poslovnih ideja i suradnji koje će sasvim sigurno obogatiti beauty tržište Lijepe naše. Našu je pozornost privukao izložbeni prostor brenda LCN, na kojem smo doznali ekskluzivnu informaciju. O čemu se radi? Lambris je novi ekskluzivni zastupnik za LCN kozmetiku na području cijele Hrvatske. LCN je njemački brend koji nudi cjelokupan asortiman za njegu, ruku i stopala. Kao dio grupacije Wilde Cosmetics, osnovane davne 1914. godine u Njemačkoj, LCN je danas svjetski priznati brend, specijaliziran za proizvodnju preparata za njegu ruku i nogu, manikuru, pedikuru, nail art i geliranje, te svih popratnih dodataka, i posluje u brojnim državama diljem svijeta. Na području Hrvatske posluje već 15 godina, a u cijelom svijetu već 30 godina po 72 države. Kako je sve započelo? Godine 1914. obitelj Wilde osnovala je tvrtku za proizvodnju sintetskih proizvoda za zubne proteze. Na temelju godina iskustava i stečenog znanja te činjenice kako se materijali za izradu zubnih proteza mogu koristiti i za njegu i izradu umjetnih noktiju, 80. godina prošlog stoljeća rodila se ideja za osnivanje Wilde Cosmetics. Također, to je bio i početak Light Concept Nails brenda, koji je tijekom godina preimenovan u LCN. Danas je LCN sinonim za inovativnost i proizvodnju prema najvišim standardima, te široku paletu visokokvalitetnih proizvoda. Nema sumnje kako će uigrani tim već dobro poznatog Beauty and Spa centra Lambris na pravi način prezentirati brand LCN u Hrvatskoj, a tako je bilo i na sajmu Dani ljepote, na kojem su predstavili prigodne sajamske popuste i akcijske cijene koje će trajati tijekom proljeća, ali i nove linije proizvoda. Ovdje na sajmu predstavljamo LCN-ove trendove koje izlaze 4 puta godišnje za proljeće, ljeto, jesen i zimu. Sada za proljeće predstavljamo nove boje lakova. Ono što su na LCN izložbenom prostoru svakako željeli izdvojiti iz ponude je naša paleta lakova u bojama, imamo preko 150 nijansi. Iz naše ponude također bi izdvojili trendovske kreme za ruke i za noge. Imamo kompletan asortiman pedikure, imamo nove voćne kreme, spa liniju za ruke i za noge. Kompletan asortiman se bazira na vrlo ugodnim mirisima na bazi bijelog čaja, limuna i orhideje. Koji su najnoviji trendovi u ovom uvijek zanimljivom i razigranom segmentu beauty svijeta? Ono što je u trendu, to je naša LED lampa koja suši puno kraće nego klasična UV lampa, radi na senzor. Što se tiče trend boja lakova, trenutačno su u modi pastelne nijanse. Njegovane ruke i lijepi nokti odraz su osobnosti, a proljetni dani pravo vrijeme za kvalitetnu manikuru ili zanimljiv nail art. Sigurni smo kako su proizvodi tvrtke LCN pravi izbor za ostvarenje želja, mašte i kreativnosti.